Postoji puno različitih videa koja možeš snimiti. Spomenut ću danas 5 konkretnih primjera s kojima nećeš pogriješiti. Imamo videa u kojima je jedan prezenter. To je lice koje vežemo uz neku temu. Savjet kod snimanja: dozvoli si biti kreativan, jer želimo da tvoje korisne poruke pomognu većem broju ljudi. Drugi primjer videa kojeg možemo napraviti za tebe su ona videa u kojima si ti voditelj svoje emisije. U emisiju ti mogu doći gosti ili napravimo tako da ti odeš u posjetu njima i pomogneš im naći rješenje za neki konkretan problem. Tako gradiš povjerenje u svoj pristup i u svoje alate. Naravno, posljedično i u sebe i u kompaniju u kojoj radiš. Ovo je korak u pravom smjeru da dobiješ vlastitu televizijsku emisiju i ne govorim samo o domaćim kanalima. Treći primjer su kratki, zabavni formati koji te predstavljaju u malo drugačijem svjetlu, pa tako možeš biti autor pitanja kviza, prezenter korisnih alata ili član žirija. Četvrta vrsta videa je za one koji vole formu intervjua. Iz takvog se razgovora mogu izvući fantastični dijelovi koji će ti pomoći da dobiješ sjajan sadržaj i koristiš ga za svoje društvene mreže. I za kraj, sljedeću vrstu snimanja preporučam kompanijama. Timovi mogu snimati sjajna, korisna videa i tako se brendirati kao najbolji u određenom sektoru. Neki će reći, ali naša branša nije baš televizična. Ne bih se složila s time. Teme se itekako mogu obraditi na zanimljiv način, a za konkretne prijedloge slobodno se javite da vidimo što možemo učiniti za tebe i tvoju kompaniju.